Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Još jedno predviđanje Vange za 2023. godinu obećava našoj planeti magnetnu oluju velikih razmjera. Ove pojave su uzrokovane emisijom sunčeve energije koja stiže do Zemlje. Najmoćnije magnetne oluje i solarne baklje mogu uzrokovati kvar električnih uređaja i kvar komunikacija. Također se navodi da je Vanga predvidjela nesreću u nuklearnoj elektrani. Ovo proročanstvo je posebno uznemirujuće jer u Ukrajini sada postoje ozbiljni strahovi od takve katastrofe. Vangina predviđanja protežu duboko u budućnost. Prema njenim riječima, do 2025. godine Europa će postati praktično nenaseljiva. 2028. godine čovječanstvo će otkriti novi izvor energije, a 2033. godine će nivo mora naglo porasti. Posebno je uznemirujuće proročanstvo o kolapsu Europe do 2025. godine, jer to možda upućuje na posljedice nuklearnog rata, poslije kojeg će se orbita Zemlje neznatno promijeniti. 2025. godine Europa je još slabije naseljena. 2028. godine ljudi će poletjeti ka Veneri, a i naći će se novi izvori energije. Za 5 godina, odnosno 2033. godine, povećat će se nivo svjetskih okeana, uslijed otapanja leda na polovima. 2043. godine, kaže Baba Vanga, Europom će vladati muslimani. 2046. godine uzgajat će se svi ljudski organi. 2066. godine, tokom napada na muslimanski Rim, SAD će primijeniti novo klimatsko oružje, uslijed čega će doći do naglog zahlađenja. Baba Vanga predvidjela je povratak komunizma 2076. godine. Predvidjela je također i jednu neobičnu bolest koja će se pojaviti 2088. godine. Ta bolest zove se starenje u nekoliko sekundi. Bolest, govorila je također, nestaće već 2097. godine. Sljedeći vijek kojeg spominje Baba Vanga je 22. vijek. To je vijek kada stižu živi roboti. 2111. godine ljudi će postati kiborsi, živi roboti. 2123. godine male države ratovat će međusobno, velike se neće miješati. To je proročanstvo Babe Vange. Starca je predvidjela i da će 2130. godine ljudi živjeti po vodom, a u tome će nam pomoći vanzemaljci. 2164. godine nautnici će životinje pretvoriti u poluljude. 2170. godine zavladat će suša na cijeloj zemlji. Sljedeća godina koju spominje Baba Vanga je 2183. godina. To je godina kada ljudska kolonija na Marsu postaje nuklearna sila i traži neovisnost od Zemlje. 2195. godine ljudi koji žive pod morem u potpunosti postaju nezavisni, sami sebe osiguravaju hranu i energiju i postaju nezavisni od kopnenih ljudi. 23. vijek. Vijek je kada putujemo kroz vrijeme. 2221. godina je godina kada se dogodilo nešto strašno, predviđa Baba Vanga. Čovječanstvo u potrazi za vanzemaljskim životom stupit će u kontakt sa nezamislivim i užasnim. 2288. godine putovat ćemo kroz vrijeme, dok će velika glad na zemlji zavladati 2371. godine. 38. vijek.
je vijek kada nema života na zemlji. 3797. godina je godina kada će se život na planete Zemlji ugasiti, a ljudski rod nastavit će život u drugim zvjezdanim sistemima. 3803. godina je godina kada na planetu stiže malo ljudi. Planeta će biti slabo naseljena i ljudi će slabo komunicirati. Također, između ljudi dešavaju se i mutacije. 3805. godine će doći do rata. Izginut će polovina stanovništva. Rat se završava 3815. godine. 3871. godina je godina kada se pojavljuje novi prorok koji će ljudima govoriti o moralnim vrijednostima i religiji. – 3874. godine je godina kada prorok dobiva podršku svih preživjelih. Zajedno sa svim preživjelim osniva se nova crkva. 3878. godine Pazamaći će zajedno sa novom crkvom obučavati zemljane zaboravljenim naukama i umjećima. Sljedeći vijek koji spominje Baba Vanga je 44. vijek. Vijek kada nestaje zlo i nestaje mržnja. – 4308. godina je godina kada posljedicu mutacije ljudi koriste samo 34% svoga mozga. Potpuno nestaju zlo i mržnja. – 4509. godina je godina kada čovjek po Babi Vanzi upoznaje Boga. Ljudi uspostavljaju komunikaciju sa Bogom. 4599. godina je godina kada ljudi postaju besmrtni. – 51. vijek po proročanstvu Babe Vange je vijek kada nestaje svijet. Nazvat ćemo ga kraj svijeta. – 5076. godina je godina kada ljudi otkrivaju granicu svemira i niko neće željeti znati šta je iza. 5078. godina je godina kada ljudi odlučuju da prijeđu tu granicu. Protiv toga će ipak biti 40% stanovništva. Sljedeća godina po Babi Vanzi je godina kada je kraj. To je 5079. godina. Godina kada će Europa zaista biti nenastanjiva. Hvala vam što ste nas slušali. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.